školsku godinu 2023. i 2024. uspješno je završio Pečuški hrvatski obrazovni centar Miroslava Krleže. Svečano zatvaranje godine održana je u petak 28. lipnja s početkom u 15 sati. Danas je svečano zatvaranje ove školske godine i tim povodom ćemo se pozdraviti sa učenicima, sa njihovim roditeljima, sa kolegama, odnosno nagradit ćemo one najbolje učenike i gosti su nam iz Dombovarske hrvatske samouprave, predsjednik Gabor Vorgo Štodler i njegovi suradnici, oni se žele obratiti nama. Ja mislim da će to sad biti iznenađenje za sve koje za sad ne želimo dati. Na svečanom zatvaranju godine sudjelovala je i Hrvatska samouprava Dombovara, koja usko surađuje sa školom, te su u svečanom okruženju dodijelili svoje ovogodišnje nagrade za uspješan rad svojih partnera. Pa kako je svaka školska godina teška, u ovom trenutku i ja sam jako umorna, pa mislim da je bila teška, jako puno programa smo imali, naravno sa jako lijepim rezultatima naših učenika. To ću sve nabrojiti, ono što je baš za ispričati, ali jako smo ponosni na sve i na sve one rezultate koje su naši postigli, i to ne mislim samo na natjecanja, nego na svaku pojedinu svjedodžbu, jer svako je puno pametniji nego što je bio na početku školske godine i sve je to naš zajednički uspjeh. U programu zatvaranja godine nastupili su tamburaški orkestar škole i dječji zbor nižih razreda, čiji su nastupi već stvorili jedno raspoloženje. Naši su se sad vratili sa Paga, što doduše nije naša organizacija, ali toliko smo upleteni u sva ta zbivanja da bi ipak rekla da je i Pag u neku ruku naš. Osim toga se sad pripremaju naši učenici baš u jednoj prostoriji na kamp na Balatonu. Oni se sad dogovaraju za neke detalje sa profesoricom Maricom Dudaš, koja je voditelj kampa, a naša vjeroučiteljica Agi Tomolo isto organizira vjerski kamp. To je ono za što znam ja, a možda postoji neki sadržaj koji je meni još nepoznat. 2. rujna u ponedjeljak se vidimo ujutro u 3:48. U prvom satu je svečano otvorenje školske godine i onda svako ide sa razrednicima u razrede da obnove neke informacije i da bude taj start u novu školsku godinu.